Dan sjećanja na holokaust obilježen je i u Zorindomu ispred spomen ploče Davidu Majzelu, nadkantoru i tajniku židovske općine, dirigentu prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora, koje je u njegovo vrijeme proglašeno najboljim amaterskim zborom u Europi. Majzelova obitelj danas broji 15 članova, a jedna od njih je Tena Bunčić, praunuka koja ne prestaje istraživati povijest obitelji. Vijenac u obliku šestokrake zvijezde i šest kamena u sjećanje na 6 milijuna ubijenih Židova postavljen je ispred spomen ploče Davidu Majzlu, najboljem karlovačkom dirigentu kojem su te 1941. kao najveći zločin pripisali to što je bio Židov, te je ubijen u ličkom logoru Jadovno. Njegova praunuka Tena Bunčić trudi se sačuvati povijest. Okupili smo se ovdje da bi, kao i većina gradova diljem svijeta, obilježili taj jedan poseban dan koji je u onom mračnom doba bio jedan malo svjetliji dan, zato što se je oslobođen Auschwitz i taj dan se od onda obilježava se to dana, dan sjećanja na žrtve holokausta. U našem gradu je bila velika židovska zajednica, da sad ne kažem krive brojke, ali oko 300 članova prije Drugog svjetskog rata, nakon Drugog svjetskog rata živih, navodno, je ostalo oko 50-ak. Znači, oko 250 ih je ubijeno, što je isto strašno. Već sam prije govorila koliko su Židovi doprinijeli razvoju Karlovca i samim tim je to onda još i strašnije. David Majzel je Zoru doveo do njenog vrhunca, a da to nije bilo slučajno, potvrdila nam je današnja maestra Zore, Radmila Bocek. Kako je doveo Zoru do toga? Jednom željeznom disciplinom. Ja često puta kažem, i evo i sada ću to ponoviti, da ja uvedem tu disciplinu danas u Zoru, ja mislim da bi ostalo troje ljudi u Zori. Dakle, tri puta ako nisi bio na probi, više nisi bio član Zore. Ako se nisi javio i obrazložio, odnosno opravdao svoj izostanak, više nisi bio član Zore. Ako si bio bolestan, prehlađen, morao si biti na probi, ne moraš pjevati, ali si i tako učio svoju dionicu. Dakle, to je jedan, ali to puno govori i o zorašima i o ljudima koji su pjevali u toj Zori. Dakle, oni su pjevali srcem i dušom, su ostavljali su. Kako je on njima davao, oni su njemu uzvraćali. Kako bi se u konačnici odalo priznanje židovskoj zajednici koja je ostavila neizbrisiv trag u kulturnom, društvenom, političkom i gospodarskom životu grada Karlovca, Tena i dalje radi na dokumentiranju svojih istraživanja. Pa evo, unazad godinu dana sa našom nacionalnom televizijom sam sa jednom ekipom predvođenom našim sugrađaninom Mladenom Čapinom, koji je redatelj i scenarist dokumentarnog filma. Sam bila u tom projektu snimanja dokumentarca U ime pradjeda, koji je jučer premijerno prikazan na Hrvatskoj televiziji. Vjerujemo da će biti prilike prikazati taj film u našem gradu. Napravit ćemo do tad neko kino. Govoreći o važnosti sjećanja na holokaust, Tena je zaključila: kad bi se po jednu minutu šutilo za svaku žrtvu holokausta, tišina bi trajala 11,5 godina.